16 sati 29 minuta, voda, a nakon vode, nažalost, pričat ćemo o nekim stvarima koje nisu baš tako lijepe kao voda. Vi ste dalje uz prvi program Hrvatskog radija i emisiju Dnevni ritam. Rak je još uvijek, nažalost, vodeći javnozdravstveni problem u Hrvatskoj, pri čemu je kod žena i dalje najčešći rak dojke, od kojeg oboljeva 1/4 žena novoboljelih od raka. Međutim, ranim otkrivanjem moguće je prevenirati 17% svih smrti od raka dojke kod žena u dobi od 40 do 49 godina, te oko 30% smrti u žena starijih od 50 godina. Sutra se na prvu subotu proljeća već tradicionalno obilježava Dan narcisa kako bi se podigla svijest o važnosti preventivnih pregleda radi ranog otkrivanja raka dojke te smanjenja smrtnosti. O Danu narcisa razgovaram s predsjednicom udruge Nismo same, Ivanom Kalođerom. Gospođo Kalođera, dobar dan i dobrodošli u Dnevni ritam. Dobar dan vama i pozdrav svim slušateljicama i slušateljima. Evo, čuli smo, gospođo Kalođer, u uvodu kolika je važnost ranog otkrivanja i liječenja raka dojke, najčešćeg sjela raka kod žena u Hrvatskoj. Vi ste također preboljeli karcinom dojke. Koliko je ta situacija ženama teška i kako ona u stvari utječe na privatni i poslovni život? Pa da, meni je rak dojke bio dijagnosticiran 2015. godine. Evo sad mi nekako teče 9. godina, još sam tu, aktivnija više nego ikad, ali posljedice brojne liječenja naravno su ostale. Ja sam vrlo brzo nakon dijagnoze, još tijekom kemoterapije ostala i bez posla. Nažalost nisam jedina. Danas je to sve češće i češće nam se javljaju žene koje tijekom liječenja ostaju bez posla. Mi smo evo nedugo i sa koalicijom udruga u zdravstvu pokrenuli jedan projekt, recimo Imam rak, imam pravo na rad, i nedugo smo tu okupili i predstavnike državnih institucija. Baš je gospođa iz HZZO rekla da su i oni primijetili da je u porastu broj poslodavaca koji ženama nakon dijagnoze daju otkaz. Da. Vi ste rekli jednom prilikom da vam je nedostajalo iskustvo drugih žena kada ste dobili dijagnozu. Koliko žene mogu pomoći drugim ženama u takvim situacijama? Pa apsolutno nam se žene obraćaju, mislim da je to iskustvo a jako korisno, ono kroz što vi prolazite. Naravno, svi smo mi individue, svako cijeli proces liječenja doživljava na drugačiji način. Ja znam ženama reći, ja sam recimo svaku kemoterapiju doživjela na drugačiji način, nisam imala iste posljedice, ali opet možete prenijeti ono neko iskustvo, a najbitnije je da je sve to prolazno, sve to prođe i nekako teško je, ali nije nešto što čovjek ne može izdržati i proći. Tu mi na neki način osnažujemo žene, dajemo im brojne korisne informacije, iz tog smo razloga i organizirali jedan prvo EU projekt Nisi sama, educiraj se zdravu kavu s nama, s kojim smo obišli 2022. i 2023. Hrvatsku. Evo upravo sam se danas vratila s Ugljana, razvili smo to kao zdravu kavu na otocima. Da, evo nešto ćemo kasnije o toj temi koja je vrlo zanimljiva i hrvatskim otocima koje ste sve obišli, a moram vas pitati samo, kad smo kod ove teme, vi ste napisali dnevnik svoje bolesti, nakon čega vam se javilo mnogo, dakle, žena koje su taj tekst i pročitale. Koje su bila njihova najčešća pitanja? Pa ja sam objavila dnevnik bolesti i to me zapravo potaknulo da pokrenem i portal Nismo sama, a kasnije i udrugu. Žene, kako smo i prije rekli, ženima je važno podijeliti iskustvo, pa evo ja uvijek kažem i do predsjednice udruge Goranka Perc, koja mi se obratila kad me čula u jednoj emisiji, kad ste se našli, prvo rekla da sam ja prva žena s rakom koju je upoznala. Mislim, rak je kod nas uvijek, nažalost, jako stigmatiziran, postoji velik strah, stigma, i mislim da mi sa svojim iskustvom, mi preživjele od raka, sa svojim iskustvom jako možemo pomoći ne samo ljudima koji su u procesu liječenja, ali i zdravim ženama, jer ono što mi svojim iskustvom želimo potaknuti je da svi vode brigu o zdravlju, da ljudi redovito odlaze na preventivne preglede, da odlaze jednom godišnje na sistematske preglede, jer ono što i mi svjedočimo,
svojim iskustvom rak je izlječiva bolest ako se on otkrije na vrijeme. Evo i sutra ćete gostovati na panel raspravi povodom Dana narcisa pod nazivom Uzmi ih u ruke na vrijeme i što onda, koja je na neki način nastavak aktivnosti kampanje vaše udruge Nismo same, Uzmi ih u ruku na vrijeme. Koje ćete poruke s tog panela poslati ženama? Jeste li već smislili? Pa svakako želim poručiti ženama da ono što sam rekla, najvažnije je da vode brigu o zdravlju, da redovito kontroliraju svoje dojke. Mi smo bili snimili jedan video sa našom pjevačicom Idom Prester, kako se to radi, znači to nije problem jednomjesečno napraviti. Kad upoznate svoje dojke, najlakše možete primijetiti neke promjene na dojkama, naravno samo pregled dojke i ne može biti zamjena za redovite preglede, zato pozivam sve da redovito odlaze na ultrazvuk nakon 40. godine na mamografiju, a po potrebi magnet. Ja imam kćer od 24 godine i evo, ponosna sam što je bila prošle godine na sistematskom, bit će ponovno i ovo. Mislim da je to nešto što trebamo učiti djecu već od malena u školama, da je kao što svake godine odvezemo auto na servis, da je jako važno da napravimo i jedan pregled koji nam može spasiti život. Da, jedino je taj problem što obično ljudi kad čuju recimo da je u njihovom automobilu nešto se čuje, nešto krcka, odmah ga voze, a dok recimo u svome tijelu, pogotovo kada je rak u pitanju, nažalost to često i ne primijetimo sami, jel? Da, evo, ali moram spitati, evo, početkom ovog mjeseca, stvari, vaša udruga Žena Nismo same oboljelih i liječenih od malignih bolesti obilježila je 7 godina rada. Obično kažu, gospođo Kalođero, u braku da je 7. godina kritična. Sad, kako je to u vašoj udruzi? Mi smo zato slavili tih 7 godina prošle. Malo više nego inače. Da. Mm-hmm. Pa čujte, mislim da evo, mene ljudi pitaju jesi ponosna, mislim stvarno mora biti ponosna, ali to nije naravno samo moja zasluga, tu su se uključili brojni ljudi, brojne krasne žene koje sam upoznala kroz svoj rad, brojni liječnici, mislim jako puno ljudi, da ne spominjem, brojne donatore koji su donirali i mi smo osigurali gotovo 30.000 besplatnih vožnji, taksi vožnji na kemoterapije i zračenje sa žena oboljela od raka koje se liječu u zagrebačkim bolnicama. Znači, cijeli niz je projekata koji smo ovih 7 godina razvili. Ja uvijek mislim da to nije dovoljno, da smo mogli i više, ali mislim za jednu udrugu koja je grca u administrativnim poslovima, ono što recimo nismo očekivala, koliko tu ima administracije koja nam oduzima svakodnevno vrijeme za neke rad sa ženama. Mislim da moramo biti zadovoljni, bila bih neskromna. Dobro. Ali evo, vjerujem da ste se u ovih 7 godina i u toj administraciji nekako izvještili, da više ni ona nije možda ko na početku neka veća prepreka. Rekli ste i sami, skoro 30.000 besplatnih taksi vožnji, 885 korisnica, koliko ja imam podatak, neka vrijednost možemo i procijeniti na skoro 260.000 eura. Jesu li se žene, dakle, koje su sudjelovale u projektu Nisi sama, ideš s nama, dakle taksi prijevozu, jesu li se one osjećale onda stvarno da nisu same? Što su te žene komentirale onda vama? Pa ja vjerujem da su se osjećali. Mi smo bili jučer na otoku Ugljanu gdje smo održali zdravu kavu s doktorima i nakon toga smo otvorili u Pučkom otvorenom učilištu Dom na Žalu navečer izložbu kolege Vjekoslava Skledara i nastupio je njihov zbor i gospođa koja je pjevala u zboru iz Preka, s otoka Ugljena, je bila jedna od korisnica naše usluge. Ja doista to nisam znala i duboko me je dirnulo kad sam na otoku Ugljenu srela gospođu koja je pjevala na jednom tako svečanom događanju za našu udrugu, a koja je prije godinu dana koristila našu uslugu. I gospođa je rekla da ne zna kako i na koji način se može zahvaliti i udruzi i svim brojnim donatorima koji su donirali za tu uslugu. Evo, imam jednu gospođu iz Dalmatinske Zagore koja mi vrlo često jutro šalje poruku, šalje malo sunca i mislim
to vam je stvarno, kako da vam kažem, ne možemo mi pojmiti koliko to ženama Da, na neki način jedni se znači. drugima podrška. Evo. Tako je, Evo, dakle, da. u mnogim dijelovima Hrvatske jako je puno, i sami ste spomenuli, žena kojima je nedostupna zdravstvena skrb, udaljene su od liječnika, nema osiguranog javnog prijevoza. Rekli smo, vi ste spomenuli Ugljan, vi ste se proširili osim na Ugljan i na Cres i Korčulu. Još nismo bili. A niste bili, ali planirate, dobro. A recite mi, kako je onda oboljelim ženama, primjerice s Ugljana, pretpostavljam ići do Zadra, jel? Pa jako teško, evo baš smo o tome pričali, zato su razvijene zemlje riješile i taj problem, pa onda ako žena se ne može na vrijeme vratiti, onda do 70 eura recimo jedna Nizozemska plaća smještaj u hotelu ženi kad se ne može vratiti, jer one odlaze po svim vremenskim prigodama i neprigodama, kad je nepogoda, kad puše bura pa trajekt ne vozi. Mislim, meni su žene ispričali iskustvo s Korčule, mi smo dosta se s Korčule žena vozili. Mislim da je to još uvijek nešto što ova država bi trebala riješiti i mi se svakako zalažemo da to postane sastavni dio, takva usluga police zdravstvenog osiguranja i svima dostupna. Dakle, da, u većini razvijenih zemalja je to, možemo reći, već dostupno, dakle preko police zdravstvenog osiguranja. Jeste li razgovarali sa odgovornima u Hrvatskoj, možda kada bi to moglo biti kod nas i bi li moglo biti? Mi smo bili kod ministra Beroša, on nas je primio i stvarno moram reći da ministar je rekao da je njemu potpuno jasno da takva socijalna usluga nedostaje u sustavu, ali evo dalje od tog razgovora s ministrom nismo puno odmakli. Ja očekujem i da gradovi tu refundiraju i sudjeluju kao na način kao što je, mi smo bili evo inspiracija gradu Rijeci koji je pokrenuo taj projekt. Ove godine će grad Rijeka uložiti i nešto veća sredstva, 80.000 eura, ali ne zaboravimo da smo mi kao mala udruga lani skupili i potrošili 64.500 eura na taksi, a kreće Primorsko-goranska županija i grad Karlovac isto tako osigurao na inicijativu zastupnika Možemo 15.000 eura, koliko mi je poznato još nisu krenule, ali evo meni se često javljaju ljudi s otoka i Slavonije koji je veliki problem. Međutim, hoće li možda uskoro i grad Zagreb, jeste li kontaktirali? Pa ja se iskreno nadam da grad Zagreb nas podržava od prvog dana, mislim za taj projekt, ali ja se iskreno nadam da bi mogao grad Zagreb i da grad to preuzme pa da mi nastavimo neke druge projekte, ali ono što sam htjela reći, ne samo to, nego mnogim ženama je, recimo, mi smo bili u Slavoniji s našim projektom Nisi sama, educiraj se zdravu kavu s nama, tamo je ženama zbog loše prometne povezanosti, da tako kažem, uopće nedostupna zdravstvena usluga. O njima je uopće problem otići do liječnika, pa žene su se, recimo, pričale su da moraju četvrtinu, neke pola svoje mirovine odvojiti da bi platile nekom susjedu da ih odveze do liječnika, pa onda pa se događa da žene dolaze sa rakom dojke u vrlo uznapredovaloj fazi, kada on više, nažalost, nije izlječiv. Jasno. Evo, nadamo se da će možda ove inicijative ovih lokalnih sredina na neki način ponukati i nacionalnu vlast, pa koja god ona bila, da jednostavno ove vaše napore uzme u obzir i možda, ne znam, kao što je besplatni obrokci su sada u cijeloj Hrvatskoj, da tako možda bude i ovaj prijevoz žena koje su oboljele od raka. Spomenuli ste projekt Nisi sama, educiraj se u zdravu kavu s nama. Obično se, gospođo Kalođera, znamo, doktorima i sestrama nosi kava, ali vi ste kroz ovaj europski projekt nekako proveli inicijativu Zdrava kava s doktorima u 16 gradova diljem Hrvatske. Možete nam malo pisati kakav je bio odziv, kako su bile reakcije? Pa obično kažu ljudi kava nije zdrava, pa na ideju sam došla zato što kažu Hrvati jako vole piti kavu, to pokazuje sva istraživanja i sjediti satima uz kavu, a rak je, kao što sam rekla, tema koja se izbjegava, o kojoj se jako malo govori, nažalost, kažem, evo, postoji stigma, a pokazuje to i loš odaziv i na preventivne programe i na sistematske programe. Kad je ministar nedugo bio raspisao, vidjeli smo da se jako mali broj građana odazvao. Eto, mi smo onda uz kavu odlučili razgovarati o nekim takozvanim teškim temama.
ja evo zahvaljujem doktorima koji su se uključili u tu inicijativu, a njih je do sad bilo 56, što samo pokazuje da je našim liječnicima stalo, jako stalo do svojih pacijenata i vidite na tim kavama da žene i njihovi članovi obitelji koji su bili uglavnom najviše se žene pojavljuju, nemaju s kim podijeliti svoje iskustva, nemaju kome ispričati ono što se dogodilo, njima je to na neki način prva prilika da kažu. Mi smo evo sad na Ugljenu je s nama bila doktorica Zrinka Rendić-Miočević, onkolog i radiolog sa klinike za tumore KBC Sestre Milosrdnice, Ivona Poljak, psihologinja sa KBC Zagreb. Evo, često žene kažu da im je to prvi susret sa psihologom, jer u malim sredinama uopće nemaju mogućnost, da znamo da je nekakav standard da bi svaka žena trebala imati na neki način psihološku pomoć. S druge strane postoji još uvijek velika stigma na tu vrstu podrške, tako da evo, mi smo jutro srele neke žene koje su bile na kavi jučer i kažu da im je bilo lijepo, jedno novo, drugačije iskustvo. Ja znam da mi ne možemo u 2 sata razgovora proći sve ono što žene zanima, ali opet nama žene koje su bile na našim kavama pišu da su saznale više informacija nego što su saznale, ne znam, kroz godinu, 2, 3 svoga liječenja, jer su mogle pitati i dobile su konkretne odgovore na konkretna pitanja. Jasno. A evo, osim projekta Nisi sama, educiraj se u zdravu kavu sa nama, imate i drugi projekt Niste sami u spomen mami, namijenjen za djecu koja su prerano ostala bez majki, koje su preminule nažalost od raka. Kako planirate pomoći toj djeci i može li se u toj dobi nekako nadoknaditi ljubav i podrška koju daje majka? Moram vas pitati samo još, i pročitao sam, jednom ste izjavili u stvari na vašem primjeru da tek kada je od vaše kćeri, od njezine prijateljice preminula mama od raka, da je vaša kćer tek tada na neki način shvatila. Znamo da djeca teško mogu te stvari, pa i mi odrasli naravno, a pogotovo djeca nekako razumjeti i shvatiti. Pa da, to su teške situacije, naravno da mi ne možemo ni na koji način nadoknaditi tu majčinsku ljubav i to je strašan gubitak. Mom ocu je mama umrla dan prije njegove mature i ja znam koliko je često moj tata o tome govorio i kako je to teško jedno iskustvo koje ostavi dubok trag na čovjeku. Ali mi kao udruga opet možemo na neki način u spomen svim tim divnim ženama koje su nas podržavale, bile naše članice, autorice, korisnice usluge, na neki način vratiti to ljubavlju za njihovu djecu. Mislim da je to nešto što mi možemo učiniti, jer čini mi se da kao društvo brinemo o ženi dok je ona živa, do nekako i toj obitelji do njezine smrti, a onda nakon toga, nakon nekog perioda oni ostanu sami i zaboravljeni, osim neke uže obitelji. Ja znam i mi smo imali još jedan projekt pomoći u kući na kojem smo izgubili velik broj korisnici za koji su mala djeca. Znam da čak ni školski sustav ne pruža podršku, čak s tom djecom nitko ne razgovara ili možda razgovara u početku, onda misle oni su to preboljeli, nema potrebe da s njima više niko ne razgovara. To su teške rane koje traju puno duže, jasno. Da, puno duže. Tako da mi možemo pomagati, mi ćemo se nekako pokušati udovoljiti njihovim željama, kako da kažem, nećemo naravno ništa nametati, ali mi možemo platiti ekskurziju, neki izlet, možemo ih obući za maturalnu večer, možemo im platiti školu neku stranih jezika, možemo im platiti autoškolu, mnogima je to
put do posla, jel? Na neki način im pomoći u njihovom i socijalnom i društvenom životu. Evo, ja se nadam da će i ovaj projekt, u stvari ne sumnjam da ćete uspjeti i u tom projektu niste sami u spomen mami, kao i ovim vašim projektima koje smo nabrojali tijekom emisije, i nekako imam osjećaj da vam je ta vaša bolest dala još neku dodatnu snagu. Ja mislim da krenete sa još više entuzijazma u te razne projekte, da ste se okrenuli, evo, dakle, u ovih 7 godina nekim stvarima koje vjerojatno niste ni slutili da ćete raditi. Pa vjerujte da doista nisam slutila, ni da imam toliko snage. Bolest mi stvarno pokazala koliko imam snage. Taj put izlječenja apsolutno nije lak i nemamo se zavaravati, ja to svakoj ženi kažem, ali ne treba potonuti, jel? Mislim da je najgore da potonemo. Mislim, ima života nakon bolesti, imaš jako puno života, imaš jako puno lijepih trenutaka, ima jako puno divnih ljudi koje vam bolest dovede u život, i evo, nekako zahvaljujući i ženama kojima smo okruženi, mi imamo i book club. To su tako prekrasne druženja, mi smo se zbližili, putujemo zajedno, izlazimo zajedno, imali smo radionicu kreativnog pisanja sa Ivanom Bodrožić, naša Renata Bečani koja vodi book club, stalno gleda da ugostimo nekog pisca. Mi na mjesečnoj bazi ugošćujemo hrvatske pisce i širimo eto tako i nekako ljubav prema ne samo književnosti općenito, nego hrvatskoj književnosti, tako da mislim i tu možemo razviti još puno toga na toj strani. Imamo u planu razne projekte nove koje će vas možda isto tako iznenaditi, ali evo, kreativni smo, smišljamo i jako se veselimo svemu što je pred nama. Evo, ne sumnjam uopće u vas i vaše kolegice i vašu udrugu. Samo ćemo još ponoviti, dakle, sutra u sklopu 28. dana Narcisa na trgu Bana Jelačića bit će postavljen i mobilni mamograf u kojem će žene imati priliku uz naručivanje obaviti besplatnu mamografiju bez uputnice. Evo, ovom prilikom pozivamo sve žene, ne samo u Zagrebu, bit će u većini hrvatskih gradova, dakle, obilježavanje dana Narcisa, tako da evo, dođite, vidite, pogledajte, pitajte i vjerujem da ćete dobiti korisne odgovore na sve. A ja se zahvaljujem, sa nama je bila, dakle, predsjednica udruge Nismo same i moja kolegica novinarka Ivana Kalođera. Ivana, hvala vam lijepo i puno sreće u daljem radu. Hvala vama i evo, pozivam sve žene da vode brigu o svom zdravlju, da redovito pregledavaju svoje dojke, jer evo, rak je izlječiva bolest, posebice se ako se otkrije na vrijeme, zato smo mi tu najodgovornije da budemo sebi prve i da vodimo brigu o sebi. Evo, pozivam sve i da nam se pridruže sutra u podne na okruglom stolu koji će se održati u hotelu Dubrovniku u Zagrebu. Evo, mnoštvo je događanja diljem Hrvatske. Poštovani slušatelji, hvala još jednom Ivana. Poštovani slušatelji, ostanite i dalje sa nama jer uskoro možete poslušati najnovije informacije iz zemlje i svijeta, jer slijedi naša informativna emisija Aktualno u 17. Držite ritam uz Hrvatski radio.